Dečkima iz sljedeće priče luksuz je srednje ime. Oni su svjetski biznismeni sa svjetski poznatim i urnebesno skupim automobilima s kojima jedva čekaju juriti kroz neko od europskih destinacija. Na red je tako došla i Hrvatska, koja bi s vrijednošću njihovih limenih ljubimaca možda mogla otplatiti nacionalni dug. Obišli su obalu i navratili do metropole, gdje ih je sreo naš Dario Todorović. Raj za oči za sve koje auti barem malo zanimaju. Od Ferrarija, Lamborghinija, Porschea, Aston Martina, Batmanovog auta za guštanje, pa tako redom sve do legendarnog Ford Mustanga. Nikad prije Hrvatska nije vidjela sve te aute na okupu, a da ih je okupio domaći događaj. Prvi Pink Wing na jedno je mjesto skupio 150 uspješnih poslovnih ljudi koji su svoje jurilice željeli dobro provozati. To su ljudi koji su visoke platežne mogućnosti, traže jednu drugačiju uslugu, drugačiju lokaciju, a nažalost još Hrvatsku nisu doživjeli da smo na tom nivou i da možemo ponuditi takav vid turizma. Na automobilskom turizmu vani se vrte milijuni. Bogati turisti sa svojim super automobilima odlaze na odmor u zemlje poput Švicarske ili Italije, zato što su oni neke svoje ceste jako dobro izbrendirali, kao da su raj za vožnju. Mi smo neke te ceste provjerili, shvatili smo da neke naše lokalne ceste poput Sljemenske su 10 puta ljepše. Ali ono što je interesantno da nitko ne prepozna Jadransku magistralu na kojoj većina automobilističkih brendova poput Lamborghinija, Porschea, Mercedesa snima svoje reklame. I ne znaju da je to u Hrvatskoj. Jurili su od Zagreba preko Senja i Karlobaga, pa dalje do Zadra i Šibenika, pa preko Plitvica natrag za Zagreb. Stajali su, jeli i spavali na najatraktivnijim lokacijama, a gradonačelnicima nije bio problem za bogate goste otvoriti mjesta koje inače baš i nisu dostupna. Mnogim domaćim tvrtkama je bilo važno da se njihovo ime poveže s luksuznim turizmom, a čelnici luksuznih švicarskih satova procijenili su kako je uložiti u jednu hrvatsku turističku priču, osobito ako su u igri skupi auti, jako dobar poslovni potez. Men are always, since a long time, passionate by the luxury and watch industry. So it's a question of mechanic as well, between a nice car like this or movement inside the watch. So everything is connected between, not the same size but the same passion. Vlasnici auta koji bi mnogi htjeli prevozati barem na 5 minuta su domaći i strani poslovnjaci koji su htjeli ostati anonimni pa su bježali od kamera. Odlučili su kako nije u redu samo uživati pa su organizirali i humanitarnu akciju. Išli smo za tim da osim što promoviramo turizam, gastronomiju, napravimo i neko dobro djelo, tako će se i jedan dio sredstava probati skupiti od nas koji smo sudionici i da se veže za pomoć jednoj ženi, curi u Šibeniku i isto tako jednom dečku koji je poginuo u automobilskoj nesreći. Čitav su vikend Hrvatskom jurili auti koji su turistička atrakcija već sami po sebi. Koliko je milijuna eura u ta 3 dana protutnjalo cestama, nitko nije ni brojao.